Dobro vam dan i hvaljen Isus i Marija, dragi naši HKR-ovci. Kad razmišljam o Isusu, kad razmišljam o ljubavi, kad odlazim na svetu pričest, na svetu ispovijed, osjećam se jako dobro i vrlo jednostavno, dakle, rezime bi bio da vjerujem zato što mi je lijepo kad sam u prisustvu Božijem, lijepo mi je kad nemam baš previše grijeha, a imam ih nažalost, ali evo zato imamo svetu ispovijed i sam se trudim da bude što manje grijeha jer automatski osjećam veću prisutnost Isusa i Blažene Djevice Marije. Nisam se pripremao za ovaj razgovor, što je možda dobro. Pokušat ću progovoriti iz dubine svoje duše i srca. Dolazim iz katoličke obitelji, iz koje je bilo nametnuto od strane mojih roditelja da se ide u crkvu. Znači, to je početak koji je bio definitivno nametnut. Ja kao dijete sam odlazio u crkvu, kao i sva druga djeca u okruženju, ministrirao sam i upoznao sam se polako sa Isusom, sa vjerom, sa Blaženom Djevicom Marijom, sa anđelima, sa svim tim što sam učio kroz vjeronauk. I polako sam počeo, znači, iz nametnuto vjerovat. Kao dijete od, ne znam, 8 godina do nekog vremena predpuberteta, puberteta. I onda sam odlaskom u Zagreba polako se udaljio od Isusa i vjere iz razno raznih razloga. Uglavnom sam malo lutao bez podrške. I onda, ne mogu se točno sjetiti, mislim da je bila 98. godina, sam nekako došao k sebi i jednostavno sam osjetio da svojim snagama ne mogu dalje. Imao je potrebu za nečim puno, puno većim od sebe. Zato je i otišao u Međugorje i tu Željko Babić ističe da bi bez daljnjega prvo mjesto na putu davanja odgovora zašto danas vjeruje moralo imati to mjesto molitve u središtu Hercegovine. Blažena Djevica Marija, mislim da mi je puno pomogla u tim trenucima moje nesigurnosti, lutanja, neke praznine. Dala mi je jednu šansu, jednu toplinu, dala mi je jednu radost u srcu i to je bio u principu jedan svjesni početak mog vjerovanja, ako bi to uopće se moglo nazvati vjerovanjem, ali mi je dotakla srce i ja sam počeo osjećati se jako lijepo u Međugorju i jasno da sam i nastavio ići sve do danas, posjećujem Međugorje, jako mi je lijepo i taj kontakt koji sam i taj dar, ako mogu to tako nazvati, još uvijek se javlja i sigurno da mi je Gospa Međugorska pomogla. Ako imam malo vjere, to je sigurno je počelo s njom. Izdvaja jednu osobu koja je bitno utjecala na njegovu vjeru, svećenika Krčka biskupije velečasnog Zlatka Suca. Kod njega je bio na jednom razgovoru prije 10 godina. Bio je u problemima, a vjerovao je da mu on može pomoći kao Božji zaslanik i pomazanik. I on je definitivno mi približio Isusa na jedan svoj način, sa puno ljubavi. To je, recimo, možda bio jedna potvrda da ja to želim. Ja sam se jednostavno Duh Sveti, ili možemo to, evo ja ću to definirati kao Duh Sveti, me dotakao još jedan put u srce na jedan drugi način nego što je to bilo u Međugorju. Te dvije se stvari su se spojile, tipične, znači majka i sin. Čak možda mogao reći da je početak prema Isusu i bila Gospa i poslije preko veličasnoga Zlatka se desio taj jedan osobni susret, naravno na jednoj nadnaravnoj razini gdje sam osjetio jednu veliku ljubav koju je jasno teško definirati zato što ona, vjerujem da je osobnog karaktera i svi doživljavamo na osoban način i tada sam u principu shvatio da je meni potrebna ta ljubav nadnaravna. Jer on je netko od koga možeš tražiti pomoć kada ti je teško. Kada ti je dobro, možeš mu zahvaliti. A kada svojim ljudskim snagama dolaziš do granica svojih limita, Gospodin postaje onaj tko će ti dati podršku. Ma koliko god u današnjem vremenu bilo teško i zahtjevno vjerovati u Boga, podsjeća HKR-ov gost. To su bili trenuci kada sam ja u principu svjesno kao odrastao čovjek počeo vjerovati jasno na svoj način, osjetio sam nešto u svom srcu i počeo sam vjerovat jer mi je jednostavno bilo lijepo. Znači, osjećao sam jednu tuplinu u svom srcu i danas kad razmišljam o Isusu, kad razmišljam o ljubavi, kad odlazim na svetu pričest, na svetu ispovijed, osjećam se jako dobro i vrlo jednostavno, dakle, rezime bi bio da vjerujem zato što mi je lijepo
lijepo kad sam u prisustvu Božijem, lijepo mi je kad nemam baš previše grijeha, a imam ih nažalost, ali evo zato imamo svetu ispovijed i sam se trudim da bude što manje grijeha, jer automatski osjećam veću prisutnost Isusa i blažene Djevice Marije. Ja to ne mogu definirati, međutim znam da mi je jako lijepo kad sam osjetim Božju prisutnost, a osjetim je ponekad. O ljepoti bivanja s Bogom i druženja s njime u konačnici najviše i najradosnije govorimo kada iskusimo svoju vlastitu unutarnju sljepoću, pa tako i praznoću, i nakon toga puninu za koju je zaslužan samo i isključivo On. Pa slušajte me, definitivno danas je to dar. Treba ga shvatiti, nije lako to shvatiti, nije lako određene stvari ni prihvatiti, uvijek imamo pitanja zašto, kako, zbog čega, baš meni. Vjerujem da osobito danas, vrlo vjerojatno i prije, teško je vjerovati, sigurno, a još teže je živjeti i svjedočiti što bi Isus želio da mi radimo, ali u svakom slučaju vjerujem da je to veliki dar i da baš blago onima koji vjeruju. Važno je otići na izvore, u svetišta, na seminare, duhovne obnove, razgovore sa svećenikom, ali sve to moramo znati ponijeti i u svoju svakidašnjicu, možda i ne toliko zanimljivu, da se poslužimo jednom prigodnom analogijom. Isus nama treba biti i na treningu, a ne samo na europskom prvenstvu. Pa ja bi se osvrnio na jednu biblijsku, znači dobio si džabe, moraš i vratiti, dati džabe. Bog nam daje ili Isus da lakše komuniciramo određene darove, određeno vrijeme, određenu ljubav da bi mi lakše funkcionirali. Pitanje da li mi imamo snage, vjere, otvorenosti da to sve prihvatimo i normalno da imamo obavezu da to proslijedimo i da probamo živjeti to što nam je dato. To mislim da je u principu i vrhunac vjere, da svjedočimo, što apsolutno nije lagano, međutim ima tamo jedna mala opaska, sad više ne možeš reći da nisi znao. Znači mi imamo naša pravila, imamo naše zapovjedi, da bi lakše stigli do cilja, sve nam je dato, a na nama je da budemo hrabri i kada nam je teško upravo da iskoristimo te darove koji su nam dati da izdržimo. Ponovit ću još jedan put, vjerujem da čovjek je limitiran u svojim sposobnostima, mogućnosti, i za bilo što napraviti više od toga je potreban Duh Sveti i darovi duha, i tek onda u principu možemo, po meni, bar iz mog životnog iskustva, probiti te određene barijere i shvatiti što mi u principu dobivamo s neba ili s nekog drugog mjesta, možemo to definirati kako god želimo. Na upit kako sebi približava Boga, tumači da mu postavljamo na izgled jednostavna pitanja. Njemu je ovo pitanje izrazito komplicirano, no pokušat ću ipak sve pojednostaviti, kaže Željko Babić. Ja jednostavno se obraćam njemu kao prijatelju. Znači, ja probam, odnosno želim živjeti kao prijatelj od Isusa. Volio bi jednog dana, čak bi smatrao da bi bio moj životni uspjeh, je da kad se sretnem jednog dana da mogu reći di si prijatelju. Evo, vrlo jednostavno, zašto tako postavljam stvari? Pa jednostavno, ako ste s nekim prijatelj, onda probaš da živiš kako bi on pod navodnicima želio, znaš šta njemu smeta, što ne, šta mu odgovara, i jasno, ako ti imaš tako jednu veliku želju, jedan veliki respekt, jednu veliku ljubav prema svom prijatelju, ti ćeš napraviti sve da ti njega ne povrijediš, da ti bude ugodno, da njemu bude ugodno kad budeš u njegovom društvu, da jednostavno se dobro slažete. Evo, znači, ja bi stavio tog nekog mog prijatelja na takvu jedinu poziciju da kad se sretnemo da mu mogu reći di si prijatelju. S obzirom da radi ono što voli i jer se osjeća privilegiranim što je Isusa mogao upoznati posredstvom međugorskog svetišta i poznanstva s velečasnim sucem, ali i putem svjedočanstva svojih roditelja, osjeća silnu potrebu također posvjedočiti svoju vjeru u svoga prijatelja. Evo, baš ću ponoviti, to često pričam pa i kažem, imam ja jednog dobrog prijatelja koji isto ne voli da se reklamira previše i on mi je sigurno puno pomogao na mom životnom putu, omogućio mi je između ostalo tim teškim trenucima kao da zna što mi treba, da imam svoju obitelj, da radim što volim, danas imam još veću odgovornost, funkciju, pomaže mi, jasno, i čak i vjerujem duboko da cijeli moj životni put po pitanju karijere je povezan i sa Isusom i sa općenito sa tim darovima koji su mi dati, jer ja vjerujem da svojim snagama ne bi nikad mogao doći tu gdje jesam. Baš zato imam obvezu i pokušati preporučiti drugima, svojim prijateljima, zapravo svima, što je dobro za njih i da je Isus.
da je Isus netko ko neće ostati indiferentan na naše molitve i na naše potrebe. Vrlo jednostavno, mi smo na zemlji, razmišljamo o zemaljski, treba nam novi auto, garderoba, treba nam ovo zemaljske stvari, a mislim da on nekako razmišlja drugačije i da nam daje ono što je nama potrebno za život. Bilo to nama drago ili ne, ali mislim da on nas neće nikad zaboraviti, da je to jedna beskonačna ljubav, a ja je znači definiram kao taj osjećaj koji sam dobio u svom srcu, u svojoj duši, na svakidašnjoj razini. Samo je pitanje da li mi želimo otvoriti naše srce tom našem prijatelju i uzeti to što nama daje. Kad je jedan član obitelji svećenik, a njegova je dobila i taj dar jer mu je brat Don Ivica Babić, župnik Vrbanja na Hvaru, i to je privilegija i jedan veliki dar. Kao pravom Isusovom prijatelju i glasniku, svome bratu poželio da to i ostane sa svim svojim ograničenjima, ali i sa svim svojim mogućnostima. A razgovori sa bratom su konstruktivni, međutim jako su nekako složeni i komplicirani upravo zbog toga što je tu ta jedna bratska ljubav koja ponekad dođe i do svađe i do razmjene mišljenja, što je logično. Don Ivica je pametan čovjek, intelektualac i normalno radi sa ljudima i sve ostalo što obavlja, ali u svakom slučaju kada mi je potrebno osobno mišljenje, evo konkretno, dakle sjećam se, to je tako bilo jedno osjetljivo period u mom životu od 2002. godine, kad smo razgovarali o veličastnome Zlatku. Ja sam ga pitao je li on može to nekako organizirati da ja odem kod veličastnog Zlatka na osobni razgovor i šta on misli o veličastnom Zlatku. On mi je rekao svoje mišljenje i on je zovnio tada biskupa Valtera. Monsignor župan im je bez problema izišao u susret i vrlo brzo dogovorio osobnost i susret Željka Babića i Zlatka Suca. Kaže da je to i samo razumljivo jer svi svećenici su zapravo ljudi otvorena srca, dobronamjerni i u svakom slučaju... Svaka podrška, pa i bratska, je dobra, a po pitanju recimo duhovnika ili nekoga, vjerujem da je jako dobro i jako se može naći netko kome možeš baš vjerovati, netko koji razumije problematiku, koji je otvoren, u svakom slučaju jako, jako dobro. Savjetovao bih svima, ja ga osobno nemam, moram biti iskren, ali imam dobrog prijatelja, odličnog prijatelja, svećenika, do Mladena Ejušić, jedan naš prijatelj koji je bio dole kod mene na župi iz Trilja, koji odem na ispovijed, koji mogu razgovarati o svemu, koji je moderan, otvoren za probleme, tako da često s njima razgovaram o odlukama, o postupcima, o problemima obiteljskim, bilo kojeg karaktera. Znači, on je netko s kim ja često razgovaram. Molitva, relativno je pričati je li se moliš dovoljno, je li moliš iskreno, je li moliš ovako, je li moliš nako. Ja mogu govoriti, odnosno svjedočiti, rekao sam to već, to mi je i obaveza, osobito u ove zadnje dvije godine kada sam bio u inozemstvu trener, u Bjelorusiji konkretno, mogu reći da mi je bilo baš teško, bilo mi je stvari jako teško, ali sam nekako to sve iskompenzirao i danas točno mogu reći da mi je to jako puno pomoglo. Odvajao sam svaki dan, ili možda nije bio svaki, ali jako, jako često sam odvajao vrijeme za Svetu Krunicu, molio sam se tako na svoj taj način, griješan način sigurno, tražio sam, zahvaljivo sam, ali znam danas sigurno da mi je Krunica puno, puno pomogla. I da je ona jedno jako, jako moćno oružje u borbi protiv svih ljudskih problema i napasti koje nas okružuju, poručuje hrvatski rukometni izbornik, koji je s našom reprezentacijom svoju prvu utakmicu na Europskom prvenstvu u Poljskoj odigrao sinoć protiv Bjelorusije. Danas mogu to reći i sebi to govorim, da bi bilo jako, jako dobro da svaki dan stanemo malo, da se umirimo i da tih 20 ili 25 minuta ili pola sata bar izmolimo jedno tajstvo, da je to jedno, pa evo čak bi se usudio reći, nisam teolog, vi ste me zovnili goste, ja ću reći svoje mišljenje, mislim da jedna tjedna ispovijed, sveta pričest i molitva na dnevnoj razini Svete Krunice, da bi nam dala jednu, sigurno jednu životnu ravnotežu i jedan mir s kojim bi sigurno lakše plovili u našem životu, što nije jednostavno, ni meni. A iako znam to da je to dobro, pa isto nemam snage da to napravim. Nije lako Krunicu uzeti u ruke i nije samo molitva za stare. Naš sugovornik se prisjeća da je njezinu vrijednost i koliko mu je pomogla
sebi posvijestio tek mjesec dva nakon što se prošle godine vratio iz inozemstva i preuzeo izborničku dužnost, iako je krunicu molio i prije. U Bjelorusiji sam je jako puno molio. Osjećao sam ja u tim trenucima jedan mir, jednu prisutnost Isusovu i Blažene Djevice Marije, tako i neki osobni razgovor. Ali sam tek na kraju, kad sam se vratio kući nakon 2-3 mjeseca, sam nekako kao da mi je netko rekao u srcu onako, jel vidiš koliko ti je pomogla krunica? Dobro da si se molio. Tako da, zahvaljujem Gospi i na tom jednom velikom daru i na Isusu, što su mi dali snagu da ja molim, iako puno puta sam nabrajao, puno puta nisam ni vjerovao, puno puta sam išao iz navike, ali mi je puno pomogla i ja im se zahvaljujem na tom jednom daru, na tako jednom jakom oružju kao što je Sveta krunica. I sigurno da je dobro imati krunicu. Pa ako ti je i dosadno, pa neka bar stoji pored tebe u džepu ili u torbici, pa neka da izmoliš i jednu deseticu je možda bolje nego da si, ne znam, ismolio neka cijelu krunicu. Nekako mislim da svako obraćanje ponizno, da sigurno će nekome uroditi plodom. Živio je u Brestu 2 godine, gradu koji je poznat po tome što je u njemu počeo Drugi svjetski rat. Otuda su Nijemci krenuli u napad na Rusiju. Grad je na granici s Poljskom. Ima puno miješanih brakova, no ne i katoličkih svećenika, tako da redovito dolaze poljski svećenici i slave mise na svom jeziku. Vjera mi je mnogo važna u odlučivanju jer shvatio sam u međuvremenu da ono što znam nije nedovoljno. Definitivno treba mi Gospodinova pomoć i vjerujem da je djelovao i pomogao mi da budem tu gdje danas jesam. U molitvi... Zazovem Duha Svetoga. Mislim da je nekako on, evo iz današnje perspektive, nekako ključan. Kako ja to vidim, poslije uskrsnuća, učenici su bili zatvoreni u kući, bilo ih je strah. Nisu oni baš imali snage, da kažem, i znanja poslije, da pričaju, da svjedoče, da ozdravljaju, da rade sve što su radili, dok nije sašao Duh Sveti. Znači, tek kad Isus poslao Duha Svetoga u obliku plamenih jezika, apostoli su dobili snagu i dobili su darove. I oni su otvorili vrata i krenili. Oni su krenuli tada propovijedati Isusa Krista i sve ono što su dobili. Tako, uspoređujući tu jednu situaciju, vjerujem da tako je baš i meni potrebno jedna dobra molitva i jedna baš nadnaravna pomoć, a da mi, evo, da me sad me tu Isus pita šta bi ti sad, babiću tija, ja bih mu rekao, udijeli mi darove Duha Svetog. Je li iznenađuje? Nastavili smo o istome, a on odgovorio kako se nada da bilo koji korak koji napravi da je on povezan s Isusom. Stoga mu u dobrome zahvaljuje, a u onom drugom stalno nešto iznova traži. I vrlo vjerovatno on ima određene planove, a mislim da to nisu samo da osvaja medalje za Hrvatsku. Mislim da su planovi drugačiji, drugačije karaktera, a normalno ja moram raditi, puno raditi, jer bez rada, odricanja neće biti samo to dovoljno što, ako pričamo o sportu, što smo mi prijatelji. Vrlo vjerojatno Isus ima i bolji prijatelja od mene, tako da nije dovoljno samo ga zvati prijateljem. Međutim, svaka pomoć, osobito u darovima duha, će meni dobro doći da shvatim, da budem hrabar, da budem mudar, da jednostavno budem bolji. To vrijedi za svakoga od nas, ondje gdje živimo i djelujemo, u svakom trenu, u susretu sa svakim čovjekom i u bilo kojim prilikama, pojašnjava dalje Babić. Nekako vjerujem da on želi da mi radimo djela ljubavi. Evo, vrlo jednostavno, i to su nam i zapovjedi koje smo spomenuli, ljubi bližnjeg svoga kao samoga sebe, i volio bih da tako živim, stvarno bih volio, ne radi drugome ono što ne želi da tebi drugi rade. Mislim da je to jedna prekrasna rečenica koja je isto tako jako, jako teška za živjeti zbog naših slabosti, ograničenja, i skloni smo grijehu, nažalost. Djela bi naša trebala reći tko smo mi, odnosno kakva je naša vjera. Na kraju, slušatelje Dobrog radija za dobre ljude poziva da budu ustrajni jer su, kako ističe, čuda moguća. U mom životu su se desila sigurno su se desila mnogo, mnogo čudesa koji možda su nekom realna, meni nisu. Ustrajni bit, vjerovat i tražiti pomoć. Ako je na ne da odmah, ja to bar tako gledam, da će našom djeci. Dakle, vjerujem da bilo koja molitva, da će ona doći do svog cilja, odredišta, i da će biti usmjerena ljudima koje je potrebna.
život se ne odvija po zaslugama, ali vjerujem da Isus zna kome što treba i da trebamo mi u principu živjeti za drugi život, a na ovome će nam biti dato što nam je potrebno. Nije lako, savjetovao bi svima i sebi, prije svega bi sebi, jednu tjednu ispovijed, ona će nam dati jednu čvrstoću. Evo, ako bi nešto mogao reći nekome, ja sam prvi griješan čovjek, slab do neba što se kaže, tjedna ispovijed i molitva i krunica je jedan dobar početak jednog dobrog prijateljstva i povjerenja. Bogu je ponekad dovoljno da sudjelujete u njegovim nastojanjima, ne treba uvijek ni pobjeđivati, ali svi dobivaju istu medalju, vječnost.